Poštovani gledatelji, mi se trenutačno nalazimo na Kupresu, a naš gost je načelnik gospodin Zdravko Mioć. Dobar vam dan i hvala što govorite za naš dnevnik. Hvala lijepo vama i evo zahvaljujem na posjeti. Na Kupresu je nedavno održana tradicionalna manifestacija Dani kosidbe. Evo kako je bilo i o koliko je zapravo za ove krajeve važnom događaju riječ? Pa evo, kao što ste i sami rekli, znači 3. srpnja smo završili te naše Dane kosidbe. Pa ono što je bitno znači da smo nastavili tu tradiciju koja je duga stotinama godina. I ono što je bitno da nam se posjetitelji vraćaju i da sve, kad je u pitanju ova godina proteklo što se toga tiče najboljem redu i mir, znači nismo imali nekih narušavanja javnog reda i mira, iako je to sve na otvorenom. Evo, i ovim putem pozdravljam sve one koji su bili i evo koji su doprinijeli da to prođe sve u najboljem redu, ali ono što je bitno, recimo da smo nastavili tu tradiciju koja je obilježila naš kraj, a to je tradicionalni način kosidbe trave, nakon proglašenja ili stavljanja na UNESCO listu kao nematerijalna kulturna baština i idemo dalje. Znači, evo, nastavljat ćemo tu tradiciju. Ove godine smo imali sve ono što smo i prethodnih godina imali, znači od sportskih natjecanja, konjičkih utrka, kulturnog programa i evo kao središnji događaj to je znači da naša Koševina. Tim povodom kazali ste na Kupres su stigli brojni posjetitelji, no što je ono što u ljetnim mjesecima na Kupres inače privlači turiste? Kakva je turistička ponuda? Pa svaki dan imamo nešto novo. Iskreno možemo biti puno bolji i trebamo raditi na poboljšanju, odnosno povećanju turističke ponude. Ono što imamo u ovome trenutku, ono što i privlači naše goste, to je ipak visina. U ovim sparnim ljetnim vrućinama koje su u Dalmaciji ili u drugim krajima, znači bijeg na visinu od 1200 metara dođe kao jedno osvježenje. A s druge strane imamo tu događanja koja će obilježiti i ovo ljeto, a to su biciklističke utrke, odnosno dešavanja koja se događaju na stožeru. Zato imamo tu ove ekipe koje se bave iznajmljivanjem kvadrova, koji su jedan dio turističke atrakcije koji se odvijaju po našim planinama. Ski lift na ski stožeru Vrana je znači u funkciji i on pruža i biciklistima koji su željni penjanja i spuštanja znači niz stožer i gostima koji dolaze i koji žele prošetati znači visoravni stožer na 1700 metara, znači omogućava im da se liftom popnu gore i da uživaju u ljepotama. Pa što ono još što bi moglo krasiti, tu su znači ove šume bogate i ljekobiljem i Kuproško polje kao visoravan. Kupres je poznat po zimskom turizmu, znači li to da se gradi i ljetni turizam? Ja vjerujem da ćemo u dogledno vrijeme možda imati čak i kvalitetniju ponudu i dugotrajniju nego što je zimski turizam. Nažalost, zimski turizam nam je zavisi ne samo od nas, najmanje zavisi od nas, ali zavisi samo od snijega, da li će u datom periodu biti snijega ili ne. Ova zima, Bogu hvala, je bila dobra, imali smo skoro 3 mjeseca neprestano skijanja i ako bi bilo i ovih godina tako, onda bi to bio jedan veliki korak ka naprijed da ovi koji se bave i koji žive u turizma zimskog da mogu očekivati i bolje dane, a sa tim će ići i pružanje drugih sadržaja zimi na duži taj period. Tako da, ja se nadam, znači, još jednom ponavljam da od ljetnog turizma mislim da ćemo isto tako imati dosta koristi, uspjeha, ali čeka nas puno rada i odricanja. Hvala vam na razgovoru i sretno u daljem radu. Hvala i vama. Naš gost bio je načelnik Kupresa Zdravko Mioć.